I pozdrav ljudi, dobrodošli u Srbiju PC. Danas ću pogledati kako napravite seriju u PS16. Uđete u Players i kreirate player. I onda uđete kako će da se zovete, ja ću napišem Serbia PC. I uđete ovdje, onda ako hoćete namestite na K ime tog igrača, na primjer Keita. I kada primite loptu, onda vas izgovara to ime Keita. Onda idete by settings, namestite koja ste država. Ja ću namestiti na Srbiju. To i namestite godinu i ovdje levom na desnom nogom koje hoćete šutirati. Ja ću namestiti na desnom. I namestite na koju poziciju hoćete da igrate. Ja ću da igram levog beka. Idete playerova poziciju i napišete koliko ste dobri na tom mjestu što igrate. To je najbolje što može. Uđete ovdje ability, povećate ovdje koliko hoćete da imate, koliko da budete dobri to povećavate. I onda uđete ovdje preference i namestite svoju facu kako hoćete. Odavno namestite frizuru, primjer ovako. Idete ovdje, namestite visinu i težinu. Visina 185 kg nisu bitne. Matija, namestite kako hoćete da trčite. Tako. Ovdje kako da izvodite korner. Ja ću ovako. Slobodan udarac. Namestite isto kako hoćete i penal isto kako hoćete. A ovdje namestite kako hoćete proslavu gola, naprijed. Namestite bilo kakvu sam. I to je bilo to, vidimo se u sljedećem klipu. Do tada pratite Serbian PC, lajkujte, šerujte i subscribeujte. Zdravo!